Pod njegovi hrabri branitelji na prvoj crti. Dubravka Drača bila je s njima. 19. rujna 1991. godine rezervisti i pripadnici takozvane Jugoslavenske narodne armije okupirali su Mostar. Muslimani i Hrvati otišli su zajedno u zbjeg. U svibnju ove godine muslimanske snage napadaju grad na Neretvi. Mostar danas, poslije potpisanog primirja od 18. rujna. Isto ovako, fino je vrijeme bilo nazad 2 godine. Mi smo znali da će jačine korpusa iz pravca Istočne Hercegovine i Crne Gore doći srbočetničkih jedinica da zauzmu određene položaje u Mostarskoj općini. Na tom regionu gdje su oni rasporedili, na lijevoj obali Neretve, živjelo je gro muslimansko stanovništvo. Našlo je su zbjeg i mi smo ga, bratski, primili. Mostar, kako izdržati? Izdržat će ovaj Hercegovac sve. 18.9. je potpisano primjere koje je trebalo stupiti na snagu i stupilo je u 12 sati iza područje Mostara. Pa oni ne poštuju primjere, mi ga poštujemo. Mi moramo prijaviti svaki metak, ako ispucamo, oni ne moraju. Oni nikako ne poštuju, oni napadaju nas non stop. Pripadnik si vojne policije Hrvatske zajednice Herceg Bosna. Od samih početaka? Od 3. mjeseca 93. godine. Rekao si mi ti i brat zajedno. Jeste. Ti si bio i zarobljen. Kada je to bilo? Zarobljen sam 36.1993. u Bijelom polju, kada su snage MOS-a uzele Bijelo polje i Bijelu obalu. Ti si uspio i pobjeći? Da, pobjegao sam 11.9.1993. godine sa još trojicom Hrvata koji su zajedno sa mnom pobjegli. Bili smo na prvoj liniji u Šančevoj, radili, iskoristili smo priliku i utekli smo iz Šančeve. Da li su ti, kad si bio zarobljen, nudili da ostaneš na djevojku? Da, nudili su mi da ostanem, ali ja nemam te ideale kao što oni imaju neku muslimansku državu tamo, jer to nisu moji ideali, niti kad bili, a što se tiče HVO-a, tu sam od početka, tu mi je familija sva na ovoj strani i mislim da je HVO u pravu da islamska država ne može da bude na Mostaru i Bosni i Hercegovini. Pa Mostar može izdržati jedino ako se muslimani, ovi koji su ostali na desnoj obali i oni koji još imaju možda pameti na lijevoj obali, ako se opamete i dođu u sebi i prestanu pucati na HVO, tad će možda biti nešto od ovog primjera, nečega, dok pucaju na nas, nema budućnosti u ovome gradu za njih. Ove godine u 5. mjesecu je počela agresija muslimanska na Mostar. Kako ti to tumačiš? Kako ću tumačiti? Izdali su nas. Prvo smo im pomogli, onda su oni nas napali. Evo našto su nas aktirali, gdje smo sad, gdje ovdje živimo. Moramo se boriti, moramo se braniti. A i odbranit ćemo se. I kako dalje? Pa ja vjerujem da sljedeći put kada dođete, bit ćemo se na drugoj obali, na Rete. Hvala. Pa evo možete sami čuti o primjeri kako se pušti i kako oni pušti. Svaki dan, pa najmanje po 200, 300, 120 kilobacača samo baca. Tako da ljudi nemaju puno vremena slobodnog, ne smiju se puno krećati, kao što vidite sami. A što ga oni poštuju, nimalo. Jer puno snajpera imaju, a mi kako ćemo istrajati, to se zna. Ili jedan, ili svi. A kad dođe na novu stranu, onda ćemo se čuti. To od mene, od Mostaru. Ne može se porušiti onoliko koliko se može i hoće izgraditi. Ponovo će se spojiti obale Neretve, poručuju bojovnici Hrvatskog vijeća obrane silama tame i zla i kažu: oprosti im Bože, ne znaju što čine, a nama valja preko rijeke.